sendvič torta sa čokoladom i kremom od naranđe sastojci kora, 2 cela jajeta, 3 kašike kisele pavlake, 100 je smeđeg šećera, 100 je oštrog brašna, 1 kesice praška za pecivo, 4 kašike čokolade u prahu, 4 kašičice kreme od pomoranđe, oranje, cur, fil. 100 je mleka u prahu, 100 je šećera u prahu, 200 je putera, 1 vanilin, šećer, 2 minus 3 kašike čokolade u prahu, 2 kašike soka od naranče glazura, 4 kašike čokolade u prahu, 4 kašike mleka u prahu, 2 kašike smeđeg šećera, 200 ml slatke pavlake, 100 putera, margarina priprema kora, žicom umutiti jaja i dodati sve ostale namirnice, dobro sjediniti. U kalup staviti pek papir, izliti smesu i peču u zagrejanoj rerni na 160 C, oko 15 minus 20 minuta. Izvaditi i ohladiti. Fil, puter, margarin sobne temperature unutiti sa šećerom, čokoladom, sokom naranđe, mlekom u prahu i vanil šećerom. Glazura, čokoladu, šećer, mleko u prahu slatku pavlaku i puter topiti na nižoj temperaturi, pa kad se šećer istopi, čokoladnu masu prohladiti. Ohlađenu koru iseći na pola, pa donju koru vratiti u kalup i filovati. Preklopiti gornjom korom, blago pritiskati da se kore sjedine sa filom. Pripremljenu prohlađenu čokoladnu glazuru preliti preko gornje kore. Tortu ostaviti u frižideru par sati do služenja. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.